prihvatili da pišu povijesno događajima koji su se zbili među nama. Slavni rod naš, da pomene Gospod Bogu carstvo svome svaka sada i uvijek i uvijek koje vijekova i krvi krvi Boga svetog hrama. Da pomene Gospod Bogu u carstvo svome svaka sada i uvijek i uvijek koje vijekova. Očisti Bože, spaso grešeni naši.